U organizaciji Međlisa Islamske zajednice Višegrad, Udruženja porodice nestalih Višegrad 92 i Udruženja žena žrtva rata danas je u Višegradu obilježena 30. godišnjica zločina nad nesrpskim stanovništvom. Sa ćuprije Mehmed Paši Sokolovića u Drinu je spušteno 3000 ruža, u znak sjećanja na 3000 ubijenih, od kojih se za polovinom još traga. Azmir Šabanić imao je 14 godina kada je sa majkom i još oko 300 civila bio zatočen u osnovnoj školi Hasan Veletovac u Višegradu. Za njegov život osuđeni ratni zločinac tražio je novac, a majka je život svog sina uspjela otkupiti uz pomoć ostalih žena iz logora koje su skupile svoj nakit i Azmirov život otkupile zlatom. Stoga je 18. juni za Azmira posebno težak dan, jer je danas i 30 godina od kako je ubijen njegov otac, pa je sa Višegradskog mosta u Drinu spustio ružu sa njegovim imenom. Danas je punih 30 godina kako živimo bez ljubavi roditelja, kako živimo bez nečeg najmilijeg. Uzeli su nam ga samo što smo ga zvali babo, što nismo zvali tate. Ja znam, mene je moj otac, moj babo, moja majka, moja porodica, mi su učili da mrzim. Ja ne mrzim ljude, bilo koje vjere i nacije, ali ja halal ne mogu. Bolna sjećanja su još uvijek živa. Danas smo se okupili ovdje da obilježimo 30 godina strašnih zločina koji su se dogodili na ovim prostorima. Od ovog mjesta gdje stojimo, ćuprija Mehmed Paše i Sokolovića, Drinska, Višegradske župe, Dragomilja, Pionirska, Bikavac i mnoga, mnoga druga naselja. Znači, nema mjesta na prostoru općine Višegrad gdje nije izvršen zločin. Masovni i pojedinačni zločini počinjeni nad Bošnjacima Višegrada imali su za cilj promjenu etničke i demografske strukture stanovništva, što je odlika velikodržavnih fašističkih ideologija i politika, kaže Ermin Kuka, viši naučni saradnik Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu. Važno je napomenuti činjenicu da je u periodu 92. godine na prostoru Višegrada ubijeno više Bošnjaka nego i u jednoj drugoj općini na području Podrinja, što svakako govori o monstruoznosti i zločina i svega onoga što su proživjeli, preživjeli Bošnjaci na ovim prostorima. Članovi porodica i delegacije danas su posjetili objekte na Bikavcu i u Pionirskoj ulici, koji su u junu pretvoreni u žive lomače i grobnicu za više od 140 civila. U kući porodice Zeba u Pionirskoj ulici otvorena je i mala spomin soba sa fotografijama žrtava, a preživjeli su posjetili i podrum kuće u kojoj je živo spaljeno desetine osoba. Na mezarju stražište u popodnevnim satima klanjana je dženaza Nefi Demir i Smajlu Aljiću, čiji su posmrtni ostaci pronađeni tokom ekshumacije na jezeru Perućac.